Pandemija koronavirusa, epidemiološke mjere i strah od bolesti utjecale su na kvalitetu života mnogih osoba. Primijetili su to i udruzi građana Svjetlo iz Viteza, koja je uz poruku "Družite se i nastavite koračati" pokrenula projekt "Bez straha kroz život". U njihovim akcijama pješačenja znalo se okupiti i stotinjak osoba. Gledajući svoje sugrađane kako malo izlaze iz kuće, malo kontaktiraju, malo komuniciraju, vidjela sam određenu dozu straha i raznim malim istraživanjima na području naše općine. Putem Centra za mentalno zdravlje dobili smo podatke da je prošle godine zatražilo mentalnu pomoć 3300 osoba. Za ovako mali gradić to je ogromna broj. 30% otok su djeca i tinejdžeri, šta da vam dalje pričam. A da ne pričam osobama koje su same, koje žive u stanu, čija su djeca otišla trbuhom za kruhom, koji mnoga djeca su ostala u pandemiji bez posla i ti ljudi su jednostavno zatvoreni. Ne znaju ni komunicirati putem ovim medijskih uređaja. Osjetila sam potrebu da mi kao udruga pokrenemo nešto, da ti ljudi iziđu iz kuće i da ponovo počnu komunicirati i da se to griješe iz straha. Psihologinja u Centru za mentalno zdravlje Vitez vodila je stručne tribine o tomu kako se suočiti sa stresom i o očuvanju mentalnog zdravlja. Kako su prihvaćene tribine? Ja bih rekla da su jako uspješne i neke analize koje su kasnije rađene i evaluacije to isto tako pokazuju. Sudionici su bili jako otvoreni da iznose i neka svoja osobna iskustva, postavljaju neka dodatna pitanja, tako da gledajući te strane rekla bi jako pozitivno. Projekt koji je podržan od UNDP-a polako se privodi kraju, a članice koje se redovito okupljaju na radionicama u prostorijama udruge zahvalne su svima na podršci. Pošto sam prepoznala kod drugih ljudi strah i da se boje za neke stvari, onda smo se svi uključili u ovaj projekat da im pomognemo. Da se malo oslobode iz straha, da hodaju, da komuniciraju s ljudima, jer komunikacija je najvažnija da ljudi dođu sebi poslije svih ovih problema koje imamo. Ovim projektom sad koji smo odradili i koji smo imali bez straha u život, nekako osjećam se ispunjenija, imam neki veći razlog da dođem u udrugu, da sretnem pojedine ljude u gradu. U tijeku su pripreme za obilježavanje velikog jubileja udruge, 10 godina od utemeljenja, koju su obilježile godine vrijednog rada i volontiranja. Jedna od njihovih akcija bila i nabavka mamografa za Dom zdravlja u Vitezu. Predsjednica udruge Svjetlo Dragica Jurčević poručuje svima koji je svakodnevno zovu i pitaju kako će mamograf biti popravljen do 15. rujna.